Zdravo i dobrodošla na moj kanal. Danas nam je na redu trening za oblikovanje i zatezanje cijelog tijela s trakom. Slijede kratke upute za trening i zatim krećemo. Prva vježba za danas se zove čučanj plus rameni potisak i triceps ekstenzija. Postavit ćeš traku na način kao što vidiš na videu. Traka treba biti malo zategnuta. Krećeš u čučanj i istovremeno potišeš ruke prema gore. Radimo kombinaciju čučnja ramenog potiska i kada se vratimo u početnu poziciju, ispružimo podlakticu dolje i radimo na našem tricepsu. Imati ćeš 10 ponavljanja. Imaj na umu da je raskoračni stav u širini ramena, koljena guraš prema natrag, trbuh aktivan, odnosno trbušni mišići. Kada ideš dolje u čučanj, pazi da su ti leđa ravna. Krećemo na sljedeću vježbu koja se zove rumunjsko mrtvo dizanje, također sa trakom. Malo ćeš se udaljiti, ponovno na način da traka bude zategnuta i zatim potiskuješ svoje kukove prema natrag koliko god možeš i kada kukovi više nemaju gdje ići, vraćaš se natrag u početnu poziciju. Tijelo je mirno i statično, trbušni mišići aktivni i imamo 10 ponavljanja. Nakon toga slijedi sljedeća vježba. Raditi ćemo vježbu za trbušnjake. Malo ćeš se odmaknuti dalje. Slobodnu ruku ćeš položiti na struk, a radnom rukom držiš traku nategnutu i trudiš se da te traka ne povlači. Trudiš se održavati balans i stojimo na lijevoj nozi, a desnu nogu prebacujemo preko trake i vraćamo sa strane u početni položaj i ne prebacujemo težinu, već samo prstima lagano dotaknemo pod. Prebacimo nogu i vratimo na stranu. Prebacimo, vratimo na stranu. Stisni trbušne mišiće, pazi da se leđa i tijelo ne uvijaju. Radiš 10 ponavljanja svakom nogom. Krećemo na sljedeću vježbu. Stati ćeš u poziciju statičnog čučnja, dakle otići ćeš nisko u poziciju čučnja, raditi ćeš korak u lijevu stranu, u desnu stranu i zatim ćeš odručiti u stranu i pazi da se ramena ne podižu gore, pokušaj ih zadržavati u neutralnoj poziciji i ruke vučeš u stranu iz ramena, dakle snagom ramenih mišića. Lijevo i desno brojimo kao jedno ponavljanje, imaš 10 ponavljanja. Kukovi su ti blago potisnuti prema natrag, trbušni mišići aktivni i nemoj zaboraviti disati. Zadnja vježba će biti donkey kickbacks. Postavit ćeš svoju traku na sredinu stopala. Desnom rukom, ako je desna noga radna, pridržavaš traku koja mora biti malo ispred tijela kako bi traka bila što nategnutija. Nadlaktica je uz tijelo i kada povlačimo nogu, odnosno ispružamo nogu iz kuka prema nazad, trudi se da sa nogom ne povlačiš svoju ruku iza linije tijela. Da ruka je statična i radi samo noga. Imamo 10 ponavljanja. Nakon toga ćeš zamijeniti stranu i odraditi ćemo istu vježbu. Kao što vidiš, trup je blago nagnut prema naprijed, trbušni mišići stisnuti kako bi imala bolji balans, nadlaktica uz tijelo, traku držimo nategnutu i radimo pokret iz kuka. Nemoj zaboraviti disati. Ako imaš problem sa balansom, slobodno se možeš uhvatiti za stolicu, za nekakav objekat blizu sebe ili se možeš nasloniti rukom na zid. Sada ćeš uzeti kratku pauzicu i odmah krećemo na drugu rundu, odnosno drugi krug i prva vježba, kao što već znaš, biti će čučanj sa ramenim potiskom u kombinaciji sa triceps ekstenzijom. Ponoviti ćemo sve ove vježbe još jedan krug zajedno. Svaka vježba nemoj zaboraviti, imaš 10 ponavljanja
I sada ću te ostaviti sa videom kako bi nastavila vježbati pridržavajući se svih pravila koje sam prethodno napomenula. I idemo! Hvala ti što si vježbala sa mnom, nadam se da ti se trening svidio. Nemoj zaboraviti lajkati video, subscribe-ati se na moj kanal i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!